naš sadašnji ministar je ministar zadnje 3 godine. Prije toga je bio skoro toliko, ja mislim, pomoćnik ministra. Zapravo je poražavajuće da on sad kao čuje za te neke stvari. Sad su odlučili jako raditi na tome. Sad su shvatili kako je to teško i komplicirano. Pa nije to ništa od jučer, jel? Neke stvari koje mi sada rješavamo i tražimo, traže se već godinama, doslovce. Trebali bi se mi svi skupa zapitati šta rade ti, ne sad ministar konkretno, ali šta rade ti njegovi pomoćnici, šta radi ostatak ljudi u ministarstvu, zašto se već nisu domislili rješenjima, zašto nemamo konkretne rokove, kako je moguće da nakon 20 godina smo mi dalje u procesu i o tome kako je sada to sve teško, nemamo konkretne odgovore na ništa, ništa se konkretno nije promijenilo. Meni je to... Oprostite, ali to je vrijeđanje inteligencije. To ste poručili, mislim. Da, to je vrijeđanje naše inteligencije.